Dževojačke stijene. Emilko, i mi danas malo hoćemo yes. da uživamo u prijenju. Evo, ovdje dole, Idbar. Upstaze. I probijeni put. Tamo je Cetina. Doduše još u magli, ali nadamo se da će to proći. Tisovici, malo puši, ne, 30 stupnjeva. Zakantar. Zakantar, a ovo je vrh kantar. Zato se zove zakantar. Izvor, zakantar. Zakantarom, pitka je voda. Lijepog crnoglava, što su ova dva momka penjali, ovi ovdje. Pozdrav svim prijateljima, živjeli. A Paja nije penju. Nisam još bojan. Deždevnjak, ja? Mladi struz. Evo, tamo što, evo Čika Kantar. 1800 nešto, jel da nije još? Evo. Kaže Emil, ovo je magla, razvit će se za 42 minute i 32 sekunde. Kao na Lupoglav, i ovdje ta moćna brda, Herača, Kerača, vidne kapi. Tamo je narad, ispod Vrlučine. Ljepote, tamo Lupoglav, vidna kapa, Herač. Ovdje je vrh Lučina. To je Tupovač. Evo, ovo je vrh Lučina. Evo ga Mršića do. I gore. Kerač. Momčina Herač. Ovdje. Mršića do. Emilko. Borac. Samo je Kanta. Herač. Tamo Has. Mali Herač. Ne, se izgleda. Come on.
40 komada. A sad oni i tamo. Idemo i na Kerač. Vidimo se. Evo dole je staretina, kako se zove? Stajetina. Dole je ulju betonirana korita. Dole je stajetina. Kamionerite. Mostarska bijela. Mostar. I ovdje još Kerač. 11. Trenjski, dvotisućnjak. I greben Kerača. Glupoga. Kerač. Silazimo sa Kerača. Dosta je zahtjevno. I moramo sad ovdje dole sić. I tamo se onda popit na sela. Svodu poglava. Strmina, strmina, dobra. Dobra strmina. Sad ćemo dole. Na put. Evo smo ta sve tamo obišli. Evo naručne. Evo i naručne. Ljepota. Ovo je rač. Tamo cetre. Evo gdje smo bili tamo. Eno, vidiš kako se odvaja onaj grebi. Kerača. Ovdje je Crnogla. Ovdje je Kantar. Moramo sve to i njega prijeći. Kako na ovdje ovaj... Pikić. E, otiš. Zelena glava. Vjetrena brda. Slušajte ovo, he. Poslije 10 sati tura. Što si je... Eble, evo čestitam ti. Osvojeni 60. i 61. vrh na challenge-u, a imeni konačan završetak challenge-a i ja sa drugi poslije Dragana ispravno završen challenge. Kerač je falio. Živjeli? Živjeli svi naši dragi prijatelji? Živjeli! Malo da je hladnija. Aj, aj, lijepo ti. Sve jedno cvrči. Ovo da. Evo i kavica, i cigara, i sve živo. Evo sad.
I kavica u ovoj ljepoti Tisovici uz prekrasan pogled.